Jednostavno, domovinski pokret je dizao kaznene prijave protiv Andreja Plenkovića. Domovinski pokret je naglašavao da je lopov. Domovinski pokret je naglašavao anacionalnost Andreja Plenkovića koji slavi pad Vukovara zajedno sa Stanimirovićem i Pupovcem sa plakatima. Tako da me više ništa po tom pitanju ne iznenađuje. Ako se sjećam, to je domovinskom pokretu bio najavljen jedan od uvjeta da će biti, da ide povjerenstvo, da se imenuje povjerenstvo prije nego što se potpiše koalicija. Međutim, oni to nisu napravili, a tiče rasprave, mislim da je to povjerenstvo potrebno, isključivo zbog vremena COVID fašizma, gdje su jednostavno donošene odluke sa raznim odluke nerazumne najmanje mogu reći, a te su odluke, na primjer, cijepite se, mislite na druge, a dokazano je da onaj koji je cijepljen prenosi COVID, koji je naručivao cijepiva, sve kriminalne zone koje su bile tada, prodaja testova koje su bili iz Kine i koji su bili lažni testovi, vidimo da kupuju Lamborghini djeca od HDZ-ovaca, tako da ima tu bezbroj pitanja. Jednostavno, opseg na koga se trebalo odnositi, to je Vlada Republike Hrvatske, to je naravno i javni servis Hrvatska radiotelevizija, koja je lažno izvještavala i ljude na krivo upućivala. I naravno, očekujemo da i javno iznesu koji su utjecaji svih cijepljenih na njihovo koji su cijepili, na njihovo zdravlje, jer onda je bila doslovno prisilna cijepljenja. Ako se niste cijepili, bili ste izolirani doslovno svega. Tako da je to bilo jedno vrijeme kada se kralo, pljačkalo pod COVID-om, to je bilo vrijeme oduzimanja sloboda, a prije svega ta pljačka je najbitnija i utjecaj na ljudsko zdravlje. Ipak bi struka trebala javno reći što znači cijepiti se protiv COVID-a, a dokazano da imamo štetne posljedice na ljude koji se cijepili. Gdje je to dokazano? Pa vidimo da brojni stručnjaci, pa ja o tome govorim, govore, naravno ima oni koji tvrde suprotno, ali ima oni koji su tvrdili cijepite se, mislite na druge. To je bila parola stožera COVID fašista, oduzimali su slobode. Ja mogu naglasiti da sam ponosan što sam bio gradonačelnik koji nije poštivao COVID mjere. Bio sam gradonačelnik i cijepljenih i necijepljenih, nikome nisam branio cijepi se, ne cijepi, i što sam bio jedini. Zato što je to bilo klasično oduzimanje sloboda dok se krala, pljačkala Hrvatska, i naravno da taj djelokrug i opseg istraživanja mora ići prema i javnom servisu Hrvatskoj radioteleviziji i ostalim servisima, jer su lažno informirali ljude ako se cijepe da ne prenose bolest, ali je činjenica da se prenose bolest. I ovaj dio drugi, a to je ovaj kriminalni dio, van vrlo bitnog oduzimanja sloboda i prava građana u vrijeme COVID. Bi li trebalo se tako onda proučiti kako su se ponašali gradonačelnici i drugi sudionici političkog života koji su opstruirali kampanju za cijepljenje? Apsolutno. Po koje je Hrvatska bila jedna od najmanje procijepljenih država sa najviše umrlih u odnosu na broj stanovnika? Ja samo mogu da još jednom potvrdim da sam ponosan na to što sam kao gradonačelnik nisam poštivao COVID mjere koje su bile nerazumne. I bio sam gradonačelnik svih, cijepljenih i necijepljenih, ali činjenica su cijepljeni prenosili COVID i oni koji su nisu cijepili prenosili su COVID. I s tim da nisam nikome zabranio na području grada Sinja da se cijepi, nisam agitirao da se ne cijepi, ni cijepi. Ja se osobno nisam cijepio i to je bio moj izbor. Ja sam tu bez izbora, ono je bio čisto vrijeme fašizma. Ono je COVID fašizam gdje se pljačkalo, kralo. I naravno da to povjerenstvo trebalo istražiti, struka bi trebala reći utjecaj na zdravlje cijepljenja i koliko smo cijepiva naručivali, koliko smo cijepiva bacili, i to trebalo isto izanalizirati, koliko je novaca u tome svemu izgubljeno. Znači imate protiv da se i vas istraži? Pa ne samo to, da sam istražen, nego kod mene nisu inspektori izlazili, kod mene i razne službe, ima negdje oko pola miliona kuna kazni
na ime i prezime kao odgovorna osoba, ali se moramo sjetiti da se i mijenja zakon u Hrvatskom saboru, da se uvedu sankcije prema odgovornim osobama ili nositeljima, kao što su gradonačelnici i načelnici. Ja sam ponosan što sam jedini kao gradonačelnik u Republici Hrvatskoj, vjerojatno i načelnik i šire, nisam poštivao kod mjere, ali imam brojne kazne i neka slobodno me istražuju. Ko što je to morati platiti? Pa na sudu sam. Na sudu sam, one su brojne su i pravomoćne, ali sam u sudskom postupku i brojne sam na sudu i dobio. Kako ćete platiti to što morate, što je pravomoćno? Ja sam tada imao izbor ili da dam ostavku na gradonačelnika ili da ne poštivam ono što je zastupan u Hrvatskom saboru. I kolega moj Penava je isto zastupao stavku i ja. Međutim, on je poštivao mjere, ja sam ono što sam govorio u saboru, sam provodio i kao gradonačelnik, svjestan svih odgovornosti, jer mi je bilo nerazumno da imamo koncert za Novu godinu, da imamo ograđene cijepljene, a okolo njih sve necijepljene u istom prostoru, jer nije korona prasa pa će uteći kroz ograd. Bili su nerazumni ta vremena i u Sinj je bio tada slobodan grad i ja sam ponosan na to.